Prijatelji, pozdravljam vas! Dobrodošli u novi video. U ovom kratkom i korisnom videu pokazat ću vam kako i na koji način da obogatite zemlju prije sadnje crvenog i bijelog luka. Potreban vam je samo jedan sastojak, svi ga imamo u svom domu, ali ga nažalost bacamo, ne znajući koliko je on efikasan. Biće nam drago da se pretplatite na naš kanal jer vam svakodnevno donosimo mnogo korisnih savjeta o organskom uzgoju voća i povrća. Također, drago nam je i da u komentaru ostavite vaše utiske i vaše savjete. Hvala vam puno na tome! Ako želite da imate maksimalne rezultate i odličan prinos crvenog i bijelog luka, da poboljšate strukturu tla čineći ga rahlijim i bogatijim, a ujedno da održite vlažnost i pružite zaštitu od nekih štetočina, obavezno u zemlju prije sadnje luka dodajte talog od kafe. On je prava blagodat za tlo, sadrži hranjive tvari poput dušika, fosfora i kalija koji su ključni za rast bijelog i crvenog luka. Potrebno je da samo na 1 kvadratni metar dodate 2 do 3 šake osušenog taloga od kafe. Pazite da talog bude suh kako se ne bi previše zbijao u zemlji. Lagano grabljama ili motikom rasporedite ravnomjerno po cijeloj površini zemlje. Nakon što ste pripremili tlo, posadite luk kao što to inače radite. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na tome.